27. zadatak. Koliko je molekula helija u balonu promjera 50 cm na temperaturi 27 stupnjeva Celzijevih i tlaku 1,01 bar? Pretpostavite da je balon sfernog oblika, a helij idealni plin. Idemo si prvo zapisati podatke koji su zadani u zadatku. Tražimo broj molekula plina u balonu promjera, dakle to je D, označit ćemo ga sa D, 50 cm. Pretvorimo to odmah u metre, dakle to je 0,5 metara. Nama je jako bitno da u zadatku odmah pročitamo i prepoznamo da se radi o promjeru, jer je vrlo česta greška da učenici ne čitaju dobro i umjesto promjera napišu polumjer i cijeli zadatak zbog toga ode u krivo. Dakle, naš polumjer u ovom ovdje slučaju će biti 0,25 metara. Temperatura je zadana u Celzijevim stupnjevima i ona iznosi 27 stupnjeva Celzijevih, no za račun u jednadžbi stanja idealnog plina mi ćemo koristiti ovu temperaturu u Kelvinovim stupnjevima. Kako dolazimo do temperature u Kelvinovim stupnjevima? Na temperaturu u Celzijevima dodamo 273 ili 273,15. U ovom slučaju dodat ćemo 273 i dobit ćemo okrugli broj i to je 300 Kelvina. Tlak je zadnja veličina koja nam je zadana u ovom zadatku i on iznosi 1,01 bar. Kako ćemo bar pretvoriti u nešto s čim možemo računati? To su naravno paskali. 1 bar ima 10 na 5 paskala, pa će ovo biti 1,01 puta 10 na 5 paskala. I ono što se traži u našem zadatku je broj molekula koji označavamo velikim N. Sada kad smo ovo ovako napisali, može nam odmah biti jasno koju ćemo od dvije poznate jednadžbe stanja idealnog plina koristiti u ovom zadatku. Podsjetimo se, jedna od njih je PV je jednako nRT, a druga jednadžba stanja idealnog plina glasi PV je jednako veliko nKT. Ovaj R je plinska konstanta, ovaj K je Boltzmannova konstanta. Dakle, da bismo mi riješili zadatak, jednostavnije nam je koristiti ovu ovdje formulu. Pa krenimo sada od te formule. PV je jednako veliko nKT. Ono što ne znamo u ovom zadatku očito je volumen, ali imamo zadano u zadatku da je naš balon sfernoga oblika, tako da ćemo mi balon zamisliti, odnosno aproksimirati kuglom. Koliki je volumen kugle? Kugla ima volumen koji je jednak 4/3 R na treću pi. Ono što vi možete napraviti u ovom zadatku je izračunati prvo taj volumen i onda ga uvrstiti u ovu ovdje formulu. Ali kako ne bismo gubili na decimalama, preporučam uvrstiti cijeli ovaj izraz u našu formulu. Dakle, uvrstit ćemo ovaj ovdje izraz desne strane na mjesto volumena. Ono što dobijemo je P puta 4/3 R na treću pi mora biti jednako nKT. Uvijek je jednostavnije prvo srediti cijeli izraz i ostaviti samo nepoznanicu na jednoj strani, a tek onda uvrštavati brojeve. Pa ću ja cijeli ovaj izraz podijeliti sa onim što mi smeta uz n, a to su k i t. Dakle, podijelit ću sve sa kt. I to mogu staviti ovako u zagradu. Dakle, s lijeve strane imam cijeli ovaj izraz podijeljen sa kt, dakle p puta 4/3 r na treću pi, sve to kroz k puta t mora biti jednako broju n. Sada moram još samo znati Boltzmannovu konstantu, pošto je to konstanta, možemo ju naći među svim ostalim konstantama, ali ta konstanta, sad ćemo spomenuti, iznosi 1,38 puta 10 na minus 23. Kad uvrstimo sve ove veličine u naš kalkulator, pažljivo ovdje jer imamo r na treću, 4/3 također mora biti u gornjem dijelu razlomka i konačno rješenje je 1,59 puta 10 na 24 molekula. I to je rješenje u ovom zadatku.